Njihov glas. Čuli smo ga i Hrvatska je odlučila. Zoran Milanović bit će predsjednik sljedećih 5 godina. Nemojte, molim vas, na tome mu čestitam. Želim mu svako dobro. Petak, ja više riječ neću reći kao što sam bila i ostala dosljedna sebi ni protiv svojih prethodnika, ni protiv svojih sljedbenika. I zato sam tu i pružam ruku Zoranu Milanoviću da pokažemo da ovaj prijenos vlasti može biti civiliziran, da se dogovorimo, da ga uputim u sve što sam radila i da se nađemo i prije nego što bude službeni prijenos vlasti. Jer ono što Hrvatskoj treba je stabilnost. Ta tu stabilnost nastala sam pružiti kroz ovih 5 godina. Stavljala sam naglasak na naše nacionalne, državne, vjerske vrijednosti. Stavljala sam naglasak na Domovinski rat kao temelj moderne Hrvatske. Na branitelje koji su najzaslužniji za našu slobodu. Na sve njihove obitelji. Namjeravam vraćati niskim udarcima, ali ova je Hrvatska država krvlju stvorena, krvlju branjena i ljubavlju nošena i neka tako i ostane. Hvaljujem i onima koji su dali glas meni i oni koji nisu dali glas meni, ali nadam se da ćete se svi, da ćemo se svi okupiti oko zajedničkih vrijednosti i da ćemo konačno početi stvarati modernu, tolerantnu, uključivu Hrvatsku u kojoj nema vrijeđanja, u kojoj nema laži, u kojoj je svako odgovoran za ono što radi i krenuti naprijed tamo gdje pripadamo i dalje prema Europskoj uniji i NATO-u. To je naše okruženje. To je ono što moramo njegovati jednako kao i brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao jednakopravnom konstitutivnom narodu.
zajedništvu, tako da možda nekima to jest otrcana riječ. Meni nije. Meni je riječ koja je uz demografske promjene temelj budućnosti. I zato još jednom pozivam vas na zajedništvo. I u ovom trenutku, završavajući ovaj govor, želim još jednom Zoranu Milanoviću poželjeti svaki uspjeh, jer to je za interes moje, njegove, sve naše djece. To je u interesu Republike Hrvatske i našeg napretka. Ja ću uvijek biti tu da vam pomognem. Tu sam, ostajem u Hrvatskoj.